Prijateljski susret među željezničare Sarajeva i rudare iz Prijedora. Sa nama je trener Milenković. Gospodine Milenkoviću, kako ste vidjeli ovu utakmicu i recite nam ovako općenito pred početak sezone, kakva su očekivanja vaša vezano za vaš klub, čemu se nadate, čemu težite, eto nešto da nam objasnite. Dobila je nagradu da uđe u prvu ligu, a mi smo sad napravili dosta jake pripreme, imali smo dosta i utakmica i ova današnji meč, prvo da pohvalim Želju jer je pobjedio sa 2-1. Nogomet ili fudbal se igra radi golova i nogomet je igra grešaka, ali mene što zadovoljava da smo bili na planu igre, imali smo inicijativu, imali smo posjet, fali nam taj gol, vola će nam se i otvoriti nešto za vrijeme prvenstva kad počne. Sad idemo u Tuzlu sljedeću nedjelju pa ćemo vidjeti. Mene najviše zadovoljava što je, recimo, kroz pas igru smo dolazili do situacije da možemo ugroziti gol. Treba nam ta mirnoća, trebamo više da igramo, da igra igrač koji nema loptu, jer u fudbalu i u nogometu igra igrač koji nema loptu. I to bi bilo s moje strane što se danas tiče.